Ovo je priča o medvjedu Tedu. Lutku, što još mu na traci nađoše grešku u tlaci. I bace ga u smeće, poput stare vreće. A onda iz svemira svrati dražost. Pjegavo biće i svemirskom prašinom udahne mu novo žiće. Na čarobnom oblaku majka priroda čudesne moći plašt mu poda. I tako naš medvjed Ted postade super Ted. Super Ted na planetu Pjega. Zloslutno zamračena svemirska lađa prijeteći plovi najudaljenim svemirskim prostranstvima. A njezin je cilj planet okružen mnoštvom malih mjesečića, ljupki planet Pjegica. To je moja specijalna svemirska prašina. Kojom si oživio Super Teda? Aha. Da, moj Pjega je skuplja već godinama. Nije li tako, mili moj? Baš mi je drago da to čujem. Oživi mog medvjedića, Pjego. Nećeš se valjda razbacivati tim dragocijenim prahom, mili moj? Ne bojte se. Koristimo je samo u borbi protiv zla. Aha. Ali mi ovdje ne znamo za zločin na našem planetu, Pjega. Pjegavi planet. Baš mi rastu zazubice, ko na slaninu u kupusu. Pa sad, beri više ove pjege vuku na mortadelu. U svemu vidiš kalorije. To je pravi praznik za oči. Četni planet s pjegicama. A bi li se smjelo znati zašto? A što misliš? Gdje bismo inače došli do svemirskog praška? Da se dočepamo, ima da uživimo Buffalo Billa. Dobro je, Hrga. Stigo smo. Dede, ručku. I jelo opera. Povuci ručku. E, Bože, kako ti kažeš, šefe, pri... To si misli opero? A ti, šupljoglavi u gursu za... Hrga, s tobom više ne govorim. Joj, izgleda da više nikad ne govorim ni s kima. Hvala na gostoprimstvu. Ma, preskoči to. Kako je lijepo biti obični medo. I mi igračke imamo pravo na odmor. Kako, zar ga na zemlji nemaju? Imaju, ali Super Ted se neprestano bori protiv zla. Znači da kod vas na zemlji ima puno zla. Tako mi, medenjaka, kakva je to buka? Što je to? Je negdje blizu. Eto, Pjegane moj, gotovo je s praznicima. Joj, rastopit će mi se Pjege od ove vrućine. A što to smrdi? Moje bunda. Joj, opržio sam se. A? Tako, denjaka. Pogledaj. Raketa sa zemlje. Kao da se srušila. Da vidimo imali preživjeli prvo magičnu riječ. Baš je vruće, a što prži kao u Sahari. A što je sad ovo? A, kost! Kosturko pogubio dijelove. Mora da ga ima po čitavoj galaksiji. Pogledaj ovo, Pjegane. Da, vidim. A što ti je to? Papuča, Pjego. Poznajem samo jednoga koji nosi takvu papuču. A, Kosturko! Ti idi uz rub klanca, a ja ću pronaći piknicu. Ovaj nema pjegica. Vi mora da ste sa zemlje. Što? Gdje sam? Ovdje ste, ne brinite. Ovo je planet Pjega. To je sad to. Ja sam došao drpiti svemirsku prašinu. A tako, ima toga ovdje na pretek. Pokazat ću vam gdje. Što mi je to s grlom? K'o da sam pjevao u operi? A, vidi ti ovo. Hrga se spetljao s malim pjegavcem. Idi ti, Pero, vidi malo izbližeg. Biće vam lijepo kod nas. Što? Koliko ostajete? Pa koliko Pero kaže. Evo svemirske prašine, uzmite. Što? Kako?
Gde ćeš valjda zvati u pomoć? Još jedan korak i bit ću moćan kao Super Ted. A? Što? Ne prilazi bliže, medvjede, inače ću zavrnuti šijom ovoj pjegavoj klinki. Ne, ne, malu. Ti zaveži i pazi mi na taj prašak. Oživjet ćemo sve najveće odmetnike na zemlji. Nikad ti nećeš stići ne na zemlju. Ne travunjaj, Super Tede. Zapamti da imamo malu. Samo gubimo vrijeme. Ništa osim ovih rebaraca. To je i još jedan Kosturkov dio. Čuvaj mi leđa, Hrga, i pazi na tu bocu. Okej. Da me pusti, strašilo. I bori se kao muškarac. Mali se čorava posla. Idemo, Hrga. Pero. Oh, ne, šeprkljo! Tu sam. Puštaj mi hlače! Puštaj! Pašću, ne mogu, Pero. Ti su čumu, pjegica. Promijenila sam mišljenje o zemlji. Onda? Mislim da je tamo jako uzbudljivo. Oh, opet sam čitala. Gdje li sam to? O, ne! Ne, ne, ne! Otkud sad ti? Pero! Perice!